Čitanje knjige Sirahove. Mudrost se sama slavi i sred puka svog se hvali. Usta svoja otvara u zboru svevišnje. Pred njegovom se moći proslavi. Zapovjedi mi stvoritelj sviju stvara i koji me stvori. Odredi mjesto za šator moj i reči: nastani se u Jakovu i uđi u baštinu Izraela. Prije vjekova od ispona on me stvorio i neću prestati do vijeka. Pred njim sam služila u svetom šatoru i potom se nastanila na Sionu. Dao mi je tako spokoj u milome gradu i vlast mi je u Jeruzalemu. Tako se ukorijenih u slavnom narodu i na djelu Gospodnjem, u baštini njegovoj. Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Riječ tijelom postade i nastani se među nama. Riječ tijelom postade i nastani se među nama. Slavi Jeruzaleme Gospodina, hvali Boga svoga Siona. On učvrsti zasune vrata tvojih, blagoslovi u tebi svoje sinove. On dade mir granicama tvojim, pšenicom te hrani najboljom. Besedu svoju šalje na zemlju, brzo trči riječ njegovu. Riječ tijelom postade i nastani se među nama. Riječ svoju on objavi Jakovu, odluke svoje i zakone Izraelu. Ne učini tako nijednom narodu, nijednom naredbe svoje ne objavi. Aleluja. Riječ tijelom postade i nastani se među nama. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Efežanima. Blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, On koji nas blagoslovi svakim blagoslovom duhovnim u nebesima, u Kristu. Tako u njemu nas sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i besprekorni pred njim. U ljubavi nas predodredi za posebnošću, za sebe po Isusu Kristu, prema dobrohotnosti svoje ljubavi, na hvalu slavne svoje milosti. Zato i ja, otkad sam čuo za vašu vjeru u Gospodinu Isusu i za ljubav prema svima svetima, ne prestajem zahvaljivati za vas i sjećati vas se u svojim molitvama. Bog Gospodina našega Isusa Krista, Otac slave, dao vam duha mudrosti i objave kojom ćete ga spoznati. Prosvijetio vam oči srca da upoznate kojeg i nade u pozivu njegovu, kojeg i slavno bogatstvo baštini njegovim među svetima. Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Pjevaj aleluja Isusu. Pjevaj aleluja Isusu. Pjevaj aleluja. Pjevaj aleluja. Pjevaj aleluja Isusu. Aleluja, slava tebi Kriste, propovijedani narodima. Slava tebi Kriste, vjerovani u svijetu. Pjevaj aleluja Isusu. Pjevaj aleluja Isusu. Pjevaj aleluja. Pjevaj aleluja. Pjevaj aleluja Isusu. Gospodin s nama I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U početku bijaše riječ, i riječ bijaše kod Boga, i riječ bijaše Bog. Ona bijaše u početku kod Boga, sve postade po njoj i bez nje ne postade ništa. Svemu što postade u njoj bijaše život, i život bijaše ljudima svjetlo, i svjetlo u tami svijetli, i tama ga ne obuze. Bit čovjek poslan od Boga, ime mu Ivan. On dođe kao svjedok, da posvjedoči za svjetlo, da svi vjeruju po njemu. Ne bijaše on svjetlo, nego da posvjedoči za svjetlo. Svjetlo istinito koje prosvjetljuje svakog čovjeka dođe na svijet. Bijaše na svijetu, i svijet po njemu posta, i svijet ga ne upozna. Svojima dođe i njegovi ga ne primiše.
a onima koji ga primiše podade moć da postanu djeca Božja. Onima koji vjeruju u njegovo ime, koji su rođeni ne od krvi, ni od volje putene, ni od volje muževlje, nego od Boga. I riječ tijelo postade i nastani se među nama. I vidje smo slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od Oca, pun milosti i istine. Ivan svjedoči za njega, viče, to je onaj za koga rekoh, koji za mnom dolazi, predavnom je jer biješe prije mene. Doista, od punine njegove svi mi primismo, i to milost na milost. U istinu, zakon biješe dan po Mojsiju, a milost i istina nasta po Isusu Kristu. Boga nitko nikada ne vidje. Jedinorođenac Bog koji je u krilu očevu, on nam ga obznani. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Dragi sestri i braćo, zahvalni Gospodinu za dar života, za ovaj dan. Evo, slavimo Krista prisutnog, novorođenog među nama u ovoj drugoj nedjelji po Božiću. Još uvijek smo u ozračju i ambijentu slavlja rođenja Sina Božjega među nama. Ovo je otajstvo naše crkve. Naša crkva živi dva temeljna otajstva i u njima nalazimo najdublju poruku Boga živoga koji se objavio Isusu Kristu. To je otajstvo utjelovljenja Sina Božjega i otajstvo njegove smrti i uskrsnuća. Mi živimo u toj dinamici i zato smo nekako pozvani da kroz ovo vrijeme Božića pronađemo naše korijene, a naši korijeni su u vjeri, u spasenju koje smo primili po daru vjere. Danas slušamo u Ivanovom evanđelju da po vjeri se dobiva moć da se postane dijete Božje. Evo, mnogi ljudi danas žive na razini materijalnog svijeta, na razini, recimo, bogatstva, zgrtanja blaga, slave i tako redom. Mi kao kršćani, osobito u ovom božićnom vremenu, pozvani smo prepoznati dijete Isusa u Betlehemskoj štali. Ali i nadasve pozvani smo prepoznati dijete Isusa u svim našim unutarnjim spiljama, pećinama, u svim našim štalama gdje smo najjednostavniji, najsiromašniji. Jer tamo Gospodin želi doći, utjeloviti se i obogatiti nas svojom prisutnošću i svojom slavom. Kaže nam danas Sveti Ivan, mi smo promatrali njegovu slavu. Ne? Slavu koju ima kao jedinorođenac od Oca. Sveti Ivan ima otvorene oči, on je vidioc. Sveti Ivan apostol je napisao 3 poslanice, pisao je evanđelje i onda piše otkrivenje. Njemu Gospodin je maknuo, rekli bismo, mrenu ovoga vremenitoga, ovoga osjećajnoga svijeta. I on vidi, njemu su razotkrivene tajne. Ali on, evo, zato se i slučajno ne uspoređuje sa orlom, on promatra jasno otajstvo Sina Božjega. I mi, drage sestre i braćo, u ovome hodu, osobito u našim biblijsko-molitvenim zajednicama Bog je ljubav, pozvani smo dopustiti Bogu da uklanja mrene s naših očiju, nadasve sa našega uma, da otopli naše srce dubokom iskustvu, evo, Božje ljubavi. Slušamo danas u drugome čitanju, kako Sveti Pavao govori. Prosvjetlio vam oči srca, te upoznate koja li nada u pozivu njegovu, kojeg li slavnog bogatstva u baštini njegove među svetima. Evo, drage sestre i braćo, nije slučajno da nam je Gospodin darovao evo ovoga miljenika Božjega kao našega zaštitnika. Sveti Ivan je vidioc Božjega otajstva. On vidi slavu Božju. Ako mi želimo biti ustrajni poput njega, on je jedini apostol koji je do kraja ustrao do paskalnog otajstva i on vidi Isusa. On vidi provodenog jaganjca koji daruje svoj život za ovaj svijet. I on prvi vidi prazan grob.
I on vidi i povjeruje. Svetom Ivanu apostolu nisu potrebna bila čudesa, nisu potrebna ne znam kakva ozdravljenja. Njemu bi bilo dovoljno da vidi prazan grob, vidje i povjerova. Evo, i mi, drage sestre i braćo, pozvani smo vidjeti, ali ne ovo zemaljskim očima, nego, kaže Sveti Pavao, prosvjetlio vam Gospodin oči srca. Ovo su vremena Božjega srca, Isusova srca. Ovo su vremena bezgrešnog srca Marina. Evo, mi živimo u tajni iščitivanja, ali i promatranja onoga što je Gospodin dopustio da Blažena Marija kaže, evo, moje će bezgrešno srce triumfirati. Živimo u posebnim vremenima i čujemo na vijestima, evo, čim prije omogućiti ovome čovječanstvu da se mi vratimo kako je svijet bio. Dragi sestre i braćo, ovo je jedna uzaludna i vrlo površna ideja. Svijet se nikada više neće vratiti na ono staro. Može se izumljivati maske, mogu se izumljivati cijepima, ali nitko nema vlast vratiti na ono što je prije bilo. Svijet ide prema konačnoj pobjedi Božjega kraljevstva po Marinove bezgrešnom srcu. Sjećam se jedne miljenice Božje koja mi je osobno posvjedočila jedno njezino ukazanje Blažene djevice Marije. I ona je razgovarala sa djevicom Marijom. I naravno, kao dvije osobe su razgovarale. Odjednom je Gospa prestala pričati. Njezine usne su se zaustavile i iz njezina bedra je izašlo srce. Samo se otvorilo i to srce je stajalo na mjestu srca, ne? I onda je Marija počela pričati srce. Nije više ustima govorila, nego je srce govorilo. I ona je razumjela sve što je Gospa njoj htjela reći. Evo, dragi sestra i braćo, danas slušamo, u početku bijaše riječ. I riječ bijaše kod Boga. I riječ bijaše Bog. Ona bijaše u početku kod Boga. Sve postade po njoj i bez nje ne postade ništa. Ako umjesto ove riječi mi napišemo ljubav, onda ćemo mi jasno prepoznati da je to Isus Krist. Jer Sveti Ivan govori o Isusu kao riječi. I tu riječ mi vidimo provodenu na križu. I nema više što reći ovo čovječanstvo, drage sestre i braćo, iznad Isusa Krista, iznad njegova uskrsnuća. Ovo su vremena bezgrešnog srca Marina, presvetoga srca Isusova. Kako je bilo lijepo kada vidimo, evo, ovih dana da se slila humanitarna pomoć, mnogi naši branitelji odlaze u Petrinju i tamo danima, evo, pomažu, pa evo imamo iz svih evropskih zemalja kako ide. Ovo je srce, Božje srce, Marino srce koje kuca, evo, po tim ljudima. Ali mi ne trebamo čekati ovakve potrese. Bog će sigurno dopustiti što su potresi. Potresi ništa nisu nego jedna budilica. Kao što ujutro stavljamo budilicu u našim mobitelima ili u našim satovima da se mi probudimo. Bogu potresi nisu potrebni. Nama su potrebni ako hoćemo čuti srcem da bi se probudili i da bi konačno mogli što? Početi misliti glavom i srcem. Danas slušamo u prvome čitanju iz knjige Mudrosti. Ona se hvali, ona se časti i ona jedina ima moć otvoriti svoja usta pred svevišnjim. Ona jedina ima što za reći. Možemo li se sjetiti kada je Otac pripremio svečano slavlje svome sinu, svadbenu gozbu svome sinu? On priprema svadbu i poziva sve ljude na tu svadbu. I eto ti jednoga čovjeka koji nije obukao svadbeno ruho, jer treba se obući za svadbeno ruho. Evo, to je naš put ljubavi, to je naš put predanja. Treba se zaodjenuti tom haninom. Čovjek ne smije biti gol, kao što je bio Adam i Eva, zato što su izgubili svoj imunitet i odjeću Duha Svetoga svojom ohološću i neposlušnošću. Evo zašto dolaze potresi i sve drugo. To nije kazna Božja, nego je to jedna budilica da počnemo se zaodijevati silom odozgor.
I taj čovjek, evo, došao je na svadbu i dolazi upravitelj te svadbe, domaćin, i vidi toga čovjeka i kaže mu: sinko, a kako si ovdje došao bez svadbenog ruha? I što kaže evanđelist? On zamjeri. Evo što je čovjek. Nema se više što reći. Čovjek koji nije učinio u svome životu da se zaodjene silom odozgo, ljubavlju trojedinoga Boga. On jednostavno je izložen. I on je izložen svim mogućim demonima u ovome svijetu. I on nema što reći. Nasuprot tome stoji mudrost koja se hvali pred Bogom. Usta svoja otvara u zboru svevišnjeg. I pred njegovom se moći proslavlja. Tko može izdržati silu Božju? Vidite, recimo ovaj potres. To je bilo strašno. Zamislite do 4-5 potresa. I to na 7-8 mjesta u Europi. Šta bi se dogodilo? I to opet nije ništa naspram Božje svemoći, čiji glas grmi i odjekuje i čije će se očitovati ime i njegova slava. I što kaže ovaj sveti pisac? Zapovjedini stvoritelj sviju stvari i koji me stvori odredi mjesto za šator moj i reče: nastani se u Jakovu i uđi u baštinu Izraelu. Evo, sigurno ova mudrost je prefiguracija, preslika Isusa Krista, jer je on utjelovljena mudrost. Ono što nam je Bog sve htio reći, rekao nam je u Isusu Kristu. I uzalud je tražiti, uzalud je istraživati duhovnosti i filozofije. Svi se mi moramo vratiti jaslicama. Svi se mi moramo vratiti svetoj i nadsvetoj knjizi Evanđelja, da tamo upoznamo sve obrise Isusova lica i svu dinamiku otkucaja božanskog srca. Nećemo nikamo poznati Isusa Krista do u njegovoj riječi, u jaslicama i u Euharistiji. Tamo nam se očituje Božja ljubav. I Otac Nebeski mu daje Jakova, Izraela. Danas Otac Nebeski daruje mjesto očitovanja njegove slave, evo u našoj domovini Hrvatskoj, u Sloveniji, u Europi, ali što Gospodin kaže? On je odredio tvoje tijelo, tvoju dušu, tvoj život kao šator, gdje da se nastani ta Božja riječ, ta Božja mudrost. Vidite kako Bog određuje, zamislite, zapovjedni stvoritelj sviju stvari i koji me stvori odredi mjesto za šator moj. Kako je divno da kroz ove dane razmišljamo o Božoj odluci da je Bog dopustio Blaženoj Djevici Mariji da se ukaže u Lourdes, da se ukaže u Fatimu. Odredio on to mjesto i onda da se odredilo mjesto Gospodi da se ukaže u Međugorju. Koliki bezumnici su kroz 40 godina pisali, ružno govorili, zašto je Bog izabrao to malo mjesto u Hercegovini da se ukaže. I oni se uzdižu i imaju pravo da govore zašto Gospa toliko govori. Zamislite bezumlje. I kako nam neće doći i potresi i koronavirus i ostalo, jer se čovjek preuzoholio. I mi svi skupa se moramo vratiti Svetom Evanđelju, drage sestre i braće. Bog je odredio da se nastavi njegova milost. Bog je odredio da se nastavi sveta njegova prisutnost na našim oltarima. Vidite koju prepreku sada imamo za slavljenjem svete mise. Koliko puta dok sam osobno molio, razmišljao, pa i seminar održavao, kako kaže Božja riječ, da će on povući svoju riječ i bit će pustoš. I svi će čeznuti za Božjom riječi i neće je naći. Zar mi malo ne gušamo ovu stvarnost sa ovim izmišljenim virusom? Čežnja će se probuditi u ljudskim srcima i zato, drage sestre i braćo, mi trebamo iskoristiti ovo vrijeme. Molite za nas svećenike, molimo za biskupe, za svetog oca Papu. Molimo za duboku obnovu svih nas da se Božje kraljevstvo nastane u našim srcima. A zašto? Kaže nam upravo sveti Ivan danas. No, on dođe među njegove i njegovi ga ne primiše. A onima koji ga primiše,
Kaže, svojima dođe, k svojima dođe. Pa ne mogu ostati u šutnji i ne govoriti kad znam što sam osobno prolazio i toliki. Kaže, pa papa nije priznao Međugorje, pa biskupi nisu priznali Međugorje. I toliko toga se spriječilo. Koliko bi trebale naše župe procvasti upravo po onome što je Gospodin po Gospi htio da se ostvaruje u našoj domovini, u cijeloj Europi i vjerujem duboko da bi se ovi vjetrovi i koronavirusa i tolikih napada na suptilnim razinama našeg društva i svijeta spriječili da bi Gospodin darovao svoj mir. Jer nema mira osim naše duboke povezanosti sa trojnim Bogom. I svi time nam kaže svojima dođe. Zamislite, svojima dođe, on je svojima došao. Kako je ružno da ti neko pred vratima zatvori tvoje dijete, tvoj muž, tvoja žena, tvoj brat, tvoja sestra pred vratima ti zatvori, pred nosom ti zatvori vrata. I kaže neže, koliki danas nažalost svećenici ne vjeruju u jedinstvenu ulogu Blažene Djevice Marije. I ne žele. I zamisle Gospodinu. I svi smo u toj opasnosti. Sveti Ivan nam kaže, svojima dođe i njegovi ga ne primiše. A onima koji ga primiše, podade možda postanu djeca Božja. Evo, dragi sestre i braćo, nema ljepšega nego li da se doživiš i da živiš kao ljubljeno Božje dijete. Ovo je najveće dostojanstvo. Jučer smo u crkvi slavili dva velika sveca, naučitelja crkve, dva biskupa iz prvih vremena, svetoga Bazilija Velikoga i Grgora Nazijanskoga. I što kaže sveti Grgor? Ljudima se daju titule, no? I mnogi šestu za tim titulama i traže i bore se i ubijaju druge radi slave i radi titula. I on kaže, nekima dadu u obitelji titule, ne, evo ti si takav, ti si uspješan. A on kaže, nama je najveća čast i najveća titula da se zovemo kršćanima. Evo što jedan mudrac kaže. Zato što je primio objavu Božju. Nema veće radosti nego da ti, brate i sestro, vi članovi biblijskih molitvenih zajednica, osjetite i živite da ste kršćani, da smo kršćani. Što znači biti kršćani? Najljepše nam sveti Ivan kaže, ja sam, kaže Isus, trst, a vi ste loze. Mi smo ucijepljeni tamo. Nama ne treba druga cijepljiva. Mi smo ucijepljeni u Isusa Krista. I sve druge stvarnosti su površne i lažljive. I mi moramo kategorički odbiti sve stvarnosti koje narušavaju i žele barem narušiti naše dostojanstvo ljubljene Božje djece. A što to znači? Pa kaže nam i Pavlo i svi drugi evanđelji, nisi više rob, nego si sin. Evo, mi se trebamo kloniti na različitim razinama svake vrste ropstva. Mi ne smemo u jara ući. Vidite, danas nam sveti Pavlo poslanici Efežanima objavljuje ovo veliko otajstvo. Blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našeg Isusa Krista, on koji nas blagoslovi svakim blagoslovom duhovnim u nebesima u Kristu. Svakim blagoslovom. Ovo što se događa na sceni naših zemalja u Europi je samo jedna varka i jedan dim koji želi zamagliti umove i ono sve što Gospodin želi učiniti u ovome svijetu. Ali neće uspjeti. Pitanje je samo velikih žrtava. Ali Božja je zadnja. On je alfa i omega. Svaki blagoslov, to znači svaki je... Jučer sam slušao jedan video, gledao jedan video i slušao i kaže mi na 100 bilijuna imamo virusa u sebi. I oni su svi mrtvi. Virus je mrtav. Znači, potrebna je neka vanjska stvarnost da bi se aktivirao. Da li je to sada cjepivo koje treba aktivirati i mi ne znamo kakve su onda posljedice. Evo, mi smo cijepljeni ovim blagoslovom Božjim. Blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našeg Isusa Krista. On koji nas blagoslovi svakim blagoslovom. Što znači blagoslov? To znači zdravlje, blagostanje, mir, radost. I to je nama Gospodin darovao. To je nama dao Gospodin. Tako u njemu na sebi izabra prije postanka svijeta da budemo sveti i besprijekorni pred njim. U ljubavi nas predodredi za posinaštvo. Ovo je to, za posinaštvo. Draga sestro, dragi brate, ili doživljavaš da si ljubljeno dijete Božje, ljubljena kćer, sin Božji,
ili si rob i nema drugoga. Trebamo svi dopustiti da nas Duh Sveti iznutra zahvati i doživjeti tu slobodu. I ja sam spašen i oslobođen. I ovo je tajna naše vjere, koja se temelji na smrti Isusa Krista, koji je darovao život za mene i za sve ljude. I onda je on uskrsnuo. I onda me zaodjenuo neraspadljivošću. I ovo je struktura našeg razmišljanja. Ovo je stav naše vjere. I nitko nam ne može to maknuti. Ovo je sustav našeg ponašanja. I ovo je naš identitet. I nitko ne može niti kakvim cjepivom, niti čipom usmjeriti drugačije, ako osoba u svojoj slobodi to ne dopusti. U ljubavi nas predodredi za postigaštvo za sebe po Isusu Kristu, prema dobrohotnosti svoje volje, na hvalu slave svoje milosti. Dobrohotnost. Ovo je i nešto od najljepše stvari i molitve, evo, osim pretvorbe, naravno, Eukaristije, kaže u našemu misalu Svete katoličke rimske crkve, kad se dragovoljno predao na muku. Zapamtite se ovu riječ, drage sestre i braće. Dragovoljno. Nitko nas ne može na ništa prisiliti. Isus nam je darovao ovu kaparu slobodno. I dok ne doživimo tu nit naše slobode, mi ne možemo doživjeti ni puninu našega čovještva, niti našega kršćanskog života. I zato nam kaže Gospodin, podignite glave. Vidite, u današnjem čitanju Pavao nam kaže da trebamo moliti da nas otvori oči srca. Da srcem gledamo, da srcem razumijemo. Ove vijesti toliko zamagljuju naše informacije u našem životu, da jednostavno čovjek je uznemiren, tjeskovan. A mi ne smijemo to dopustiti. Mi smo duboko ukorijenjeni u tajnu Božje istine. Bog, Gospodina našeg Isusa Krista, Otac slave, dao vam duha mudrosti i objave kojom ćete ga spoznati. Vidite zašto mi trebamo moliti, zašto je Pavao već tada poticao. Trebamo moliti duh mudrosti i objave. Bog nam objavljuje, Bog nam pokazuje, Bog nam otvara knjigu budućnosti i nitko nema pravo zatvoriti, niti može zatvoriti usta Gospodinu. On je onaj koji govori i objavljuje. Samo za mnoge će biti kasno. Za mnoge će biti kasno jer će ostati vani, gdje će biti škrbut i plać. I kaže Sveti Pavao, prosvjetlio vam oči srca da upoznate koje li nade u pozivu njegovu. Nas je Bog pozvao. Evo, jedino otvorenih očiju mi možemo prepoznati nadu koju nam je Gospodin darovao u pozivu. On nas je pozvao i mi pripadamo njemu. I tu je ta tajna. I tu je moć nas kao ljubljene Božje sinove i kćeri. Kojeg li slavnog bogatstva u baštini njegovoj među svetima. Evo, veliko bogatstvo. I nitko nam to bogatstvo u našim srcima, u našim mislima i osjećima ne može uzeti. Ne mogu nam uzeti, jer duh Isusa Krista prebira u nama. Istina Božja prebira u nama. Ova nas istina, prožeta Duhom Svetim, ispunjava, jača i daje nam da vidimo. I ta istina nas oslobađa. I mi se, drage sestre i braćo, ne trebamo bojati. Ovo su vremena velikih odluka. Ovo su vremena velikoga cijepanja. I neminovno je to cijepanje. I mi trebamo u svjetlu ovih Pavlovih riječi, da nam Gospodin daje duha mudrosti i objave, prepoznati kamo želimo ići. I ne trebamo se na nikoga vaditi, ne trebamo se i ne smijemo ničim ispričavati, nego zakoračiti temeljne korake u našoj nutrini i u konkretnostima života za ono što je duboko ucijepljeno u našem životu. Mi smo bitno povezani sa životom Presvetoga Trojstva i svi ćemo se jednom naći pred licem toga istoga Oca od kojega smo sazdani, koji nas čeka raširenih ruku. Dragi sestri i braćo, evo u ovu svetu misu stavimo sve ovo što se događa. Evo u našim obiteljima, u našoj crkvi, evo koliko mora biti moralistima jako teško. Govorim o svećenicima, o profesorima, naravno i o biskupima, našim pastirima, da se očituje
i da se kaže o svoj toj pomutnji koju današnji čovjek živi, osobito vjernik. Odsjetljivo. Što je dopustivo, što nije dopustivo. I tu molimo za dar mudrosti i objave. Ova molitva je potrebna našim ocima, biskupima, svećenicima, profesorima koji su prvi pozvani da izraze zdravu nauku crkve i ono što crkva čuva kao polog vjere 2000 godina od utjelovljenja Sina Božjega i ono što nas čeka na koncu vremena. Ovo je poziv nadasve biskupima koji nose nasljeđe apostola, nas svećenika, osobito koji oni odgajaju i poučavaju svetu teologiju novim naraštajima svećenika. Molimo, dragi sestre i braćo, za ovu mudrost i snagu Duha Svetoga. Bez objave i bez Božje mudrosti čovjek ne može pobjediti ovu tamu koja želi potisnuti sve dimenzije crkve i čitavog čovječanstva. Ali mi se ne trebamo bojati, zato što je Krist već pobjedio tamu kako nam i svjedoči svetima. Svemu što postade u njoj bijaše život. I život bijaše ljudima svjetlo. I svjetlo u tami svijetli. I tama ga ne obuze. Nemoguće je da Isus obuzme tama. Nemoguće je da tama obuzme one koji su ucijepljeni u Isusa Krista. Tama će obuzeti sve one koji su izvan njega, koji su se ocijekli, koji ne donose ploda. I zato se ne trebamo bojati. Meni još jednu sliku dopustite da vam to kažem, zato što me i duh potiče, sveti da vam to kažem. Sjećamo se dobro kako je bilo na Galilejskom jezeru, 2 lađe, više lađa. Ne u jednu je lađu Isus bio sa apostolom, bile su i druge lađe, kažu evanđelisti. I došla je bura, oluja. I mi znamo da su oni Isusa probudili, da Isus utihnuo more i vjetrove i da su se cijelu noć mučili, da su se borili sa vjetrovima, dok nisu se sjetili da probude Isusa. Isus je utihnuo. Pitanje je iznutra, evanđelsko pitanje za sve nas, što se dogodilo s onim drugim lađama koji nisu imali koga probuditi? Jesu se one utopile prije? Jesu svi ti ljudi umirali? To je tajna. Ali apostoli koji su bili s Isusom, oni su imali koga probuditi i to je vjera. I Isus, probudivši se, zaprijetuje vjetrovima, burama i olujama. Ovo je, dragi sestri i braćo, svima nam potrebno da kroz molitvu, kroz primanje Božje mudrosti i snage Duha Svetoga, probuditi Isusa da on ustane i smiri sve ove vjetrove, bure i oluje. Nema toga koji ima tu moć, da uništi taj dasotone i sve ono što može prijetiti čitavom čovječanstvu. Otvorimo se u povezanosti, i ovom prilikom želim zahvaliti svim članovima Bedema, osobito našim koordinatoricima Roži Brezova u Sloveniji, Ireni Toplak u Varaždinu, Mirjani Červar u Rijeci i svima vama koji se uključujete diljem cijeloga svijeta. Zahvalni smo Gospodinu da skoro na svim kontinentima su članovi našega Bedema i ovo je poziv da se još više povezamo, još više uključimo u taj lanac molitve, da tako dah Duha Svetoga zaista prelomi sve te okove smrti. I nikad kao danas nisu potrebne zajednice, bili su molitvene zajednice na mnogim razinama, ali lanac molitelja koji će 24 sata pokriti da mi postignemo ono što je volja Božja, da budemo jedna molitva, da se svi okovi smrti prokletstva unište i da se rodi novo čovječanstvo po Isusovom srcu i po prečistim rukama mlađe djevice Marije, koje su nam dane kao luka spasa. Neka tako bude u svima